Dragi i poštovani Božji prijatelji i prijatelji našeg Karmela, želim vas sve od srca pozdraviti i uskliknuti dobrodošli na ovo mjesto koje ste upravo vi učinili znakom ljudske dobrote i ljubavi. Ovo će mjesto od danas biti blagoslovljeno po rukama svećenika, stoga ih od srca pozdravljam. Našeg patra Darija, veličasnog nedjeljka i ovdje prisutnog, dragog veličasnog Anđelka kojeg bi volili da nam se približi, da ga pozdravimo svi, jer je on ugradio ovdje 17 godina života na ovaj brežuljak. Evo, stiže na ovaj časnik. Želim uputiti pozdrav dobrodošlice mojim dragim sestrama iz kuća naše hrvatske provincije, provincijalki sestri Anastaziji, svim ovdje prisutnim poglavaricama i sestrama, dragoj sestri Editi koja nam se vratila iz Nizozemske. Pozdravljam sestru Vjekoslavu, provincijalnu poglavaricu iz Mađarske. Radost mi je pozdraviti naše drage sestre misionarke, sestru Anu Mariju poglavaricu iz Nigerije i sestru Mirjam iz Rusije. Na osobit način izričem dobrodošlicu svim našim dragim dobročiniteljima i donatorima koji su sada ovdje prisutni. A onima koji su bili spriječeni doći, neka im Gospodin po svojim anđelima prenese naše pozdrave i izraze zahvalnosti. Pozdrav i vama, dragi naši uzvanici, dragi župljani, karmelska mladeži i članovi zajednice karmelskih laika sa voditeljicom gospođom Renatom, djeco našeg vrtića sa roditeljima, našim dragim Mijovcima šaljem dobrodošlicu želim i zboru tamburaškom orkestru. U temelju poslanja našeg posvećenog života, mi sestre imamo posebno drag zadatak. Voditi druge Isusu. Upravo ta svijest prije 5 godina iznjedrila je želju da na našem imanju uredimo duhovni prostor u kojemu će današnji čovjek lakše moći sabrati se te susreti sa sobom i s Bogom. Zašto upravo ovako uređen prostor oblikovan u križni put na otvorenom? Jer daje mogućnost približavanja Kristovu čovještvu i poniranje u otajstvo njegove muke, što je posebnost i tradicija karmelske duhovnosti. Karmel nudi i doziva duše da se upuste u odnos prijateljstva s Bogom. Vjerujemo da izvorne misli karmelskih svetaca ponuđene na suvremeno i jednostavno napravljenim postajama imaju snagu ohrabriti, utješiti i uvesti dušu u ozračje Božje blizine. Naša blažena Marija Terezija od Svetog Josipa bila je duboko ukorijenjena u karmelsku duhovnost. Svoju ljubav prema Isusu obogačivala je svakodnevnim razmatranjem Gospodinove muke. Sama je to zapisala ovim riječima: u skrovitosti križnog puta proživjela sam časove pune veoma velikih milosti. Razmatranje muke našeg božanskog otkupitelja rasplansavalo je svakim danom sve više vatru ljubavi u mojoj duši i žar revnosti te goruću čežnju da mogu Bogu uzvratiti svoju ljubav. Nasljedujući svoju blaženu utemeljiteljicu, mi sestre željeli smo taj vid pobožnosti oživjeti na ovom lijepom ljeskovačkom imanju na koje je prije 92 godine zakoračila i sama blaženica, žudeći i hrvatske duše privesti Bogu. Želja nam je ponuditi prirodnu i duhovnu oazu u kojoj će se onima koji u nju uđu zasigurno otvoriti karmelski pogled na Golgotu i put koji do nje vodi. Vjerujemo da će im taj pogled obogatiti vjernički život. Križni put koji je započet prije 5 godina idejno je osmišljen
kao središnji park samostana, odnosno kao zajednički vjerski i društveni prostor sestara i duhovnih tražitelja. Molitveni hod od postaje do postaje obogaćen je dubokim duhovnim mislima karmelskih svetaca i predstavlja na neki način knjižnicu na otvorenom. Ona simbolizira stvarnost vjerničkog hoda do konačnog susreta s Gospodinom. Osnovu koncepta čini staza snažno izlomljena pod kutovima koji svojim oblikom odražavaju težinu puta i potiču na razmišljanje. Vjernik će na svakom tom lomu naići na postaju na kojoj su ispisane misli karmelskih svetaca. Svaka je misao pažljivo odabrana, povezana je s pojedinom postajom Isusova križnog puta koju svatko za sebe može interpretirati i pretočiti u svoje vrijeme, u cijeli svoj život. Kao i tema križnog puta s težinom koju nosi, ove su misli transcendentalne, nadilaze ovozemaljsku stvarnost i zato uvijek i za svakoga primjenjive. Bit hoda križnim putem nije u fizičkom obilasku staze, već u shvaćanju i razmišljanju o težini puta i prenesenom značenju pojedine postaje. Simbolika svake postaje razrađena je kroz misli, biljni materijal, urbanu opremu i površinsku obradu tla. Zato je poželjno križni put obilaziti uz pomoć za tu namjenu priređenog vodiča. Prije samog ulaska u prostor križnog puta nalazi se pred prostorom kojem dominira kip Blažene Djevice Marije. Dvostruko je znakovit taj predprostor. S jedne strane podsjeća na neodjeljivost Marije od Isusa, neodjeljivost njezinog sudjelovanja u Isusovu životu i dijelu spasenja. Svoju povezanost Isusom ona je vjerno odražavala koračajući u hodu vjere sve do križa. Upravo pod križem, trpeći u srcu zajedno s raspetim sinom, postala je majkom svih ljudi. To je dodatno naglašeno kipom karmelske gospe. Za karmelsku duhovnost specifična je izrazita marijanska dimenzija, jer je Karmel od samog utemeljenja Marijin red.